Evo, dozvolite im prije svega da pozdravim naše goste, predsjednika uprave Milsa, gospodina Vladimira Balenta i direktora komercijale Juricu Dadića. U ovom svečanom i za nas vrlo bitnom poslovnom trenutku, dakle, zadovoljstvo je predstaviti nam našeg novog velikog partnera na tragu dosadašnjih naših aktivnosti. Tvrtka Mils će nas pratiti u sljedeće 2 godine. Ona će biti jedan od glavnih poslovnih partnera kluba i ovom projektu kombrendirat ćemo hajdučki jogurt, hajdučki sir i hajdučko mlijeko. Imen je malo rano pa me glas jutro svoje. Od ovog ugovora očekujemo da bismo godišnje radili i milijunske prihode za Hajduk. Dakle, radi se o proizvodima relativno niske prodajne vrijednosti, ali će sigurno prodajna količina biti tolika da prema našim procjenama zaista možemo očekivati velike prihode. Evo, toliko za uvod, za početak. Dat ću riječ gospodinu Balentu, koji će malo predstaviti cijelu ovu priču malo detaljnije, nakon toga ostala. Dobar dan, poštovane dame i gospodo, predstavnici medija. Današnji trenutak posebno me veseli, jer ujedinjenjem snage brenda Hajduka i tradicionalnih mliječnih proizvoda Milsa, odnosno od danas konkretno hajdučkog jogurta, hajdučkog mliječnog namaza, hajdučkog svježeg sira i hajdučkog mlijeka, uljepšat ćemo obroke svim ljubiteljima mliječnih delicija, a isto tako i potaknut na konzumaciju naše sugrađane puno vrijednih mliječnih proizvoda. Milsovi proizvodi su prisutni na tržištu Dalmacije, a i na tržištu cijele Republike Hrvatske i ispunjavaju očekivanja svojih potrošača. Brojne nagrade koje Milsovi proizvodi su dobili i priznanja, dodatna su potvrda naše kvalitete, a istim smjerom sigurno ćemo nastaviti u budućnosti. Ovom prilikom bi se zahvalio predstavnicima Hajduka, gospodinu Brbiću i gospodinu Bašiću, što su prepoznali Mils kao puno jednako vrijednog partnera u ovom projektu. Pa evo, moji prethodnici su sve bitnoga rekli. Ono što bi ja volio naglasiti, da nije slučajno da je tvrtka Mils u ovom projektu sa Hajdukom. Znači, pokušavamo se vezivati uz poslovne tvrtke lokalnog karaktera koji imaju kroz svoju poslovnu povijest izraženu jaku crtu kvalitete, a mislim da ćemo se svi složiti zajedno da Mils u svojoj 57-godišnjoj povijesti je bio i jest sinonim za kvalitetu proizvoda iz domene mliječnih proizvoda, kako u Dalmaciji, tako i u široj regiji. Sigurno da u ovim teškim vremenima dobro je nasloniti se jedne na druge, pa evo i u ovom poslovnom pothvatu očekujemo da ćemo, povezujući dva snažna brenda, ostvariti i značajne prihode kako za Hajduka, tako i za Mils. Ono što mi je zadovoljstvo najaviti da ovi proizvodi koje ćemo uskoro vam i pokazati, koje ćete moći degustirati svi zajedno s nama, neće biti jedini, te da ćemo vrlo intenzivno raditi i možemo očekivati nove već u veljači iduće godine. Što se tiče samog proizvoda, nama je drago da dobivamo još jednog partnera iz asortimana grupe proizvoda robe široke potrošnje, tako da evo već do sadašnjih partnera pridružujemo još jedan proizvod u ovom slučaju nešto što bi trebalo, ja se nadam, postati proizvod koji će svako jutro dočekati na stolu naše navijače i sve ljubitelje bijeloj boji. Pa ja osobno se sjećam kad sam bio dijete, prvo kad bi se probudio, dočekalo bi na stolu kruh, Milsov jogurt i Slobodna Dalmacija. Tako da ja se nadam ćemo tako i nadalje. Evo, još ovim se putem zahvaljujem i predstavnicima uprave Mils što su prepoznali Hajduka i ja se nadam dugoj i uspješnoj poslovnoj suradnji. Dobar dan svima. Ja bih samo par tehničkih detalja.
Znači, izbacujemo u ovom trenutku 5 proizvoda, hajdučki jogurt, mliječni namaz, hajdučki svježi sir, hajdučki tekući jogurt od 180 grama i od 1 kg. Mlijeko će nešto kasnije doći na tržište početkom drugog mjeseca. Od današnjeg dana proizvodi se mogu kupiti u Tomijevim dućanima. Znači, također za sve ostale smo otvorili isto danas, znači online kupnju. Znači, bilo ko u Hrvatskoj može praktički naručiti te proizvode, mi ćemo mu ih dostaviti. Svi ostali trgovački lanci startaju sa početkom iduće godine. Još bih istaknio da je cjenovna politika, jel? Znači, kreirali smo cijene takve da budu konkurentne, da ne budu proizvodi preskupi. Nadamo se da će ovaj projekt biti prepoznat kako od strane navijača Hajduka, tako i od dosadašnjih potrošača Milsa. Vizualni identitet proizvoda, jel? Radili smo ga potpuno u skladu sa knjigom standarda NH Hajduk, sa posebnom pažnjom i ljubavlju. I također bi se zahvalio predstavnicima NK Hajduk na ukazanom povjerenju. Toliko. Hvala lijepa. Zamolit ću cijenjenog gospodu predsjednike Valenta i Brbića da pristupe potpisivanju ugovora. Sad ćemo, evo, krenut ćemo, znači, od vrha. Predstavit ćemo hajdučki jogurt tekući. Pa njegov brat čvrsti. Znači, etiketa je... Zna sam da ćete tu aluziju iskoristiti, ali dobro. Evo, hajdučki jogurt čvrsti. Pa ovdje imamo hajdučki mliječni namaz. Evo. Za dobro jutro svakome. Za žensku populaciju. Tako je. Za sve one koje rade torte od sira, štrudele i druge stvari, hajdučki svježi sir. Inače, idealno je vrijeme za lansiranje proizvoda, znači ovo predblagdansko ozračje. Tu je, znači, jogurt, hajdučki jogurt tekući, 1 litre. Tako da, čekaj. Evo, aj malo. Evo. I na posljedku, tu je mlijeko, evo, stavit ću ga ovako. Znači, ovo su samo uzorci, napominjem da će mlijeko krenuti početkom veljače. Znači, još pripremamo sirovinsku bazu, obzirom da je sirovina iz Hrvatske, malo to ide sporije. Evo, ja bih vas pozvao sada, termin presice nije slučajno rano izabran, tako da je ovo dio dana kad se jedu mliječni proizvodi, pa možete svi degustirati. Za dobro jutro svakome. Za žensku populaciju, sveži si. Tako je. Za sve one koje rade torte od sira, štrudele i druge stvari, hajdučki svježi sir. Inače, idealno je vrijeme za lansiranje proizvoda, znači ovo predblagdansko ozračje. Tu je, znači, jogurt, hajdučki jogurt tekući, 1 litre. Tako.
čak. Evo, aj malo. Evo. I na posljedku, tu je mlijeko, evo stavit ću ga ovako. Znači, ovo su samo uzorci, napominjem da će mlijeko krenuti početkom veljače. Znači, još pripremamo sirovinsku bazu, obzirom da je sirovina iz Hrvatske, malo to ide sporije.